Ja sam Varina Jurica Turk, rođena u gradu, odrasla u gradu. Neko vrijeme meni je bilo školovanje, obrazovanje i san mi je uvijek bio vratiti se nas. To mi je pošlo za rukom. Udana sam, majka jednog djeteta, mali se zove Roko, moja sreća i moja radost. Radim u muzejima, kustos sam po struci, a po profesiji profesor povijesti, arheologije i muzeolog. Mislim da je danas se svijet toliko raširio, ima toliko različitih pristupa baštini i nasljeđu, ne samo u Europi, nego od dalekog istoka do Južne Amerike. Kad nama naši turisti dolaze i kad nam posjećuju muzeje, ja mislim da bismo se svi mogli danas okrenuti možda više individualnom nekakvom pristupu. Da li su ljudi zainteresirani za arhitektonsku baštinu, pa pregledaju naše zidine, građevine, katedralu, sponzu, dvor, da li su više zainteresirani za književnost ili nešto, oni mogu. Znači oni koji su malo više zainteresirani i mislim da mogu doći do informacija i do podataka i pogledati, naučiti nešto o ovom gradu. Meni najbliskije, to je Muzej Domovinskog rata i njegova budućnost na Srđu, tvrđavi Imperial, koja ima velik broj kvadrata. A za sada smo uspjeli za muzej osigurati 312 kvadrata. U zbirkama postoji toliko fotografija, dokumenata iz vremena, najznačajnijeg vremena u novijoj hrvatskoj povijesti, da ne pričamo samo o kvadratima, mogli bi napraviti stvarno jako dobar muzejski stalni postanak. Posjetitelja gore ima koji dolaze pješke, u serpentine, taksijima, autobusom od Libertasa i interes vlada. Znači, postoji zanimanje za suvremenu povijest u gradu Dubrovniku. Ako postoji za to, nemoguće je da ne postoji za enormno veliko nasljeđe i baštinu koju Dubrovnik ima od Dubrovačke republike, od ostataka u katedrali od 6. stoljeća pa do 2010. Dubrovniku fali muzej grada Dubrovnika. Na ovaj način smo sa postavima muzejskima malo rascipkani, ali ako zaživi i ostvari se projekt u Svete Marije da bude muzej grada Dubrovnika, gdje bi bilo prikazano od povijesti nastajanja grada pa do današnjih dana, mislim da bi to bilo jako posvećeno i dovoljno interesantno. Jer to je ono što ste govorio, da fali jedna priča gdje čovjek može naučiti gdje je Dubrovnik nastao, kako je nastao, što je doživljavao kroz povijest, na osnovu čega se izgradio ovakvim kakvim danas jest, zašto je Dubrovačka republika ukinuta 1806-1808, što je bilo poslije toga, jer nam je povijest u zadnjih 200 godina toliko burna da bi cijeli jedan muzej mogao pokrivati samo zadnjih 200 godina. Dubrovački muzej, odnosno domorodni muzej, prvi koji je nastao, nastao je u stvari na osnovnoj zbirci danas koju ima u svojim fundusu prirodoslovni muzej. Arheološka zbirka se također počela skupljati još od starih dana, od kraja 1800, odnosno od kraja 19. stoljeća, donacijama naših sugrađana. Na tome su izrasli Dubrovački muzeji. To je boljka i onaj kroničan problem, višegodišnji nedostatak i izložbenog prostora i muzejskih spremišta. Znamo da su prostori u gradu predragocjeni i preskupi, ali ako bude sluha zajedničkog grada i interesa, može se napraviti centralni muzejski depo van gradskih zidina. Ne mora biti u gradskim zidinama, gdje bi se pohranila i spremila građa u mikroklimatskim uvjetima i po pravilima struke kako bi to trebalo, i ujedno otvoriti meni, po mome kao sam muzealac, što više od malih galerija, malih muzeja, malih priča, velikih priča, dok jednog dana eventualno ne bude cijeli muzej, muzej grada Dubrovnika na jednom mjestu. Ja
mislim da bi u svemu tome trebalo naći nekakvu, kako bi rekli naši stari, zlatnu sredinu. Ne bi trebalo pretjerivati u ničemu, ne bi trebalo dovesti muzeje da postanu, kako kažu naši kolege muzealci iz Europe, takozvana disneylandizacija muzeja, a ne bi trebalo se ponovno ni zatvoriti, ni učahuriti skroz nešto jako tmurno, jako ozbiljno, nikome pristupačno i nikome dostupno. Ja sam osobno dozvolila malo vjenčanje u dvoru, ne svadbu i pir, ali ceremoniju malu u atriju Kneževog dvora, jer me zamolio jedan naš sugrađan da je to njemu životna želja bila od malih nogu. Ako nekom je to takva velika životna želja od malih nogu, sa 10 ljudi i svećenikom koji je obavio ceremoniju, ako sam ja mogla njih usrećiti za cijeli njihov život, meni je to nadasve drago. Mislim da ovaj grad ima tako velikog potencijala i ako ćemo svi više raditi i više se baviti svojim poslom, manje gledati drugi posao i možda malo manje prestati kritizirati nešto što eventualno ne razumijemo, a dira se u nekakve druge struke ili druge ljude i ako Bože moj neko pogriješi u svom poslu ili napravi ili nešto, ne bi svijet išao naprijed da nema pokušaja pogrešaka. Najbolje je po tome ne raditi ništa i kritizirati sve što drugi naprave. Mislim, ako bismo na tom polju nešto napravili da bi mogli krenuti u svjetliju budućnost.